O tom koliko i kakva uloga parlamenata u pregovaračkom procesu za članstvo Bosne i Hercegovine u Europskoj uniji razgovaralo se danas na konferenciji koju su organizirali Ured Europske unije u BiH, Zajedničko povjerenstvo za europske integracije Parlamentarne skupštine i Direkcija za europske integracije BiH. U fokusu konferencije bilo je iskustvo zemalja u regiji u procesu pregovora o članstvu u Europskoj uniji i ulozi parlamenata, te usklađivanju zakonodavstva naše zemlje s pravnom stečevinom Europske unije. Bosna i Hercegovina je dobila zeleno svjetlo za otvaranje pregovora za članstvo u Europskoj uniji. No put do članstva zahtjeva mnogo truda, reformi i usklađivanja s europskim standardima. Ključnu ulogu u tom procesu imat će parlamenti. Tome smo naravno svjedočili i vidjeli iz primjera svih zemalja, posebno onih zemalja koje su postale članice Europske unije u procesu predzadnjeg proširenja i naravno naše susjede Republike Hrvatske koja je u procesu zadnjeg proširenja pristupila Europskoj uniji. Imali su vrlo jasan plan, vrlo jasnu strategiju i kauzalnu povezanost sa onim što je radila izvršna vlast. Kako bi put Bosne i Hercegovine prema Europskoj uniji išao željenom dinamikom, potrebna je pozitivna politička volja i iskreno, a ne deklarativno opredjeljenje, poručeno je danas. Potrebno je naravno da svi u Bosni i Hercegovini razumiju da prihvatanje pravne stečevine Europske unije ne znači balkansko razmatranje zakona i prilagođavanje europskih zakona takozvanim specifičnostima Bosne i Hercegovine ili Zapadnog Balkana. Jer ne može jedan zakon važiti u Bosni i Hercegovini, a sasvim drugi u Europskoj uniji. Prihvatanje europskih vrijednosti znači prihvatanje svih zakona, vladavine prava i potpunog sustava koji je standard u Europskoj uniji. Iako članstvo donosi brojne financijske prednosti, šef izaslanstva Europske unije u Bosni i Hercegovini Johan Sattler poručio je kako Europska unija nije bankomat, nego unija vrijednosti. Europska unija jeste izgrađena na ruševinama Drugog svjetskog rata, ali ove vrijednosti su zapravo bile temelj za razradu procesa europskih integracija. Naravno da tu postoji značajan ekonomski dio pomoći, potpora koja se pruža, ali vrijednosti su te koje dolaze na prvo mjesto. Sattler je dodao kako zakonodavna tijela imaju ogromnu ulogu u procesu europskih integracija. Prije svega kroz svoju zakonodavnu funkciju usvajanja propisa i akata, kao i standarda Europske unije. Ta uloga je ključna imajući u vidu ogroman broj akata, a govorimo o preko 10.000 propisa i akata koji će se preuzeti u domaći pravni sustav. Drugo, parlamenti imaju itekako važnu ulogu u smislu nadzora kojeg vrše u procesu pregovora. Današnja konferencija bila je regionalnog karaktera, na kojoj su razmijenjena mišljenja i iskustva zemalja iz regije koje imaju iste ambicije kao i Bosna i Hercegovina. Možemo učiti jedni od drugih, možemo učiti, razmjenjivati iskustva, učiti na postignućima, ali i na pogreškama. Međutim, nemamo iluzija da ćemo pronaći nekakav jedinstven obrazac. Svi imamo svoje posebnosti, tako i mi u Bosni i Hercegovini trebamo izgrađivati svoj model, svoj obrazac koji će odgovarati našoj ustavnoj konstrukciji. Cilj konferencije je unapređenje uloge Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine u pregovorima o članstvu u Europskoj uniji, kao i stvaranje povoljnijih uvjeta za snažnije uključenje parlamenta u proces europskih integracija.